dobrodošli u naš novi video. Danas vas vodimo sa nama u šumu. Budući da je proljeće, danas ćemo brati koprivu i od nje ćemo praviti specijalitete. Svi već znate da je kopriva veoma moćna biljka, tako da će Nikola danas prvi put u životu kuvati zajedno sa nama. Ponijeli smo košaricu, makaze i roze rukavice. Filipe, zašto nismo ponijeli plave? Pa Zago, znaš da se kopriva još zove žara. To je zato što vas može ožariti. Tako da ćeš ti dobiti roze rukavice i krenuti sa branjem. A Nikola, ja ćemo ti pomagati iz daleka. Nisam ni sumnjala. Pa evo, ko nam se pridružio. Mrvica nas je zapravo svo vrijeme pratila. To je Nikolina nova prijateljica. Ostavit ću ovu ekipicu da se igra, a ja idem da berem koprivu. Sad ću vam pokazati kako to radim. Pronašla sam šumski putić, što znači da je u blizini i kopriva. Pogledajte kako je predivna. Najbolje brati je u proljeće, a za današnji recept treba će nam samo njeni listići, koje ću pažljivo početi brati. Super imati neke ovako rukavice, zato što vas onda neće ožariti. Neki koprivu smatraju i korovom, što uopšte nije tačno. Su pečene. Wow, kako djeluju ukusno. Naše čutice su napokon gotove. I zašto je Nikola prvi probao? Zato što je bio nestrpljiv. Pa nestrpljiv sam ja. Nikoli se njegov obrok baš sviđa. Pogledajte kako ručka. Samo ne...